Donesite hljeb, donesite sol, najbolje vino za ovaj stol. Donesite smijeh, 1000 pjesama bar. Donesite sebe, meni na dar. Donesite hljeb, donesite sol, donesite pjesme o meni i njoj. Tu priču o sreći, tu predivnu laž, kad ljubav ti vrati, koliko joj daš. Nek mi bude nagrada, kuća puna naroda, život moj. Pjesma o njoj, nek se pjeva u glas, nek vrati mi slike, kad sam imao nas. Nek mi bude nagrada, kuća puna naroda, život moj. Donesite sol, najbolje vino za ovaj stol. Donesite smijeh, 1000 pjesama, donesite sebe, meni na dar.
tvojih vrata prašina, od suhog zlata to mi sada više ništa ne znači. Jer kad iznad oka kiša krene, to davno neće biti me, svejedno će samo blato ostati. Kad za Božić čuješ prva zvona, to je ljubav naša, to je ona što je došla da nas pjesmom počasti. Pjesmom puno lijepi uspomena za dva neka srca potrošena, nek te ovaj Božić na nas posjeti. Kada ponoć pjesne zavisi, za nas diže čašu mlado vino, što je želje, što iz ljute potrebe. Svi će anđeli i svi će sveci pjevat pjesmu, ti joj samo reci i poželi. Božić bijeli, neka bude za tebe. Kad za Božić čuješ prva zvona, to je ljubav naša, to je ono što je došla da nas pjesmom počasti. Pjesmom puno lijepih uspomena za dva neka srca potrošena, ne te ovaj Božić na nas posjeti. Kada ponoć pjesne zavisi, za nas diže čašu mlado vino, što je želje, što iz ljute potrebe. Svi će anđeli i svi će sveci pjevat pjesmu, ti joj samo reci i poželi. Božić bijeli, neka bude za tebe. Kada ponoć pjesne zavisi, za nas diže čašu mlado vino, što je želje, što iz ljute potrebe. Svi će anđeli i svi će sveci pjevat pjesmu, ti joj samo reci i poželi. Božić bijeli, neka bude za tebe. Božić bijeli, neka bude za tebe.
Čuli smo limenu glazbu Lašva Nova Bila i soliste Davorina Bošnjakovića, Mateo Popović i Slavena Čovića, koji su izveli skladbe Kuća puna naroda, Zlatana Stipišića Džibonija, Božić bez tebe, Zdenka Runjića, te Božić bijeli Ive Jaknića, Dalmatina. Dirigent orkestra bio je profesor Josip Popović, koji je ujedno i autor svih aranžmana skladbi koje smo upravo čuli. Još jedan pljesak. Poštovane dame i gospodo, dobro večer i dobro nam došli na božićni koncert Božić u Travniku. Već 19. godinu za redom u organizaciji javne ustanove Centar, Hrvatski kulturni centar Nova Bila okupljamo se kako bismo kroz glazbu i ovo blagdansko ozračje proslavili radost Božića. Želimo vam naravno ugodnu večer ispunjenu toplinom, mirom i glazbom. Na samom početku sa osobitim zadovoljstvom pozdravljam načelnika općine Travnik, gospodina Kenana Davutovića. Pozdravljam predsjedateljicu općinskog vijeća Travnik, gospođu Vlatku Lovrinović. Pozdravljamo i ministra kulture, sporta, obrazovanja županije Središnja Bosna, gospodina Bojana Domića. Također pozdravljamo i župnika župe Svetoga Duha Nova Bila, fra Velimira Bavrku i sve ostale kratre i vjerske predstavnike. A s nama je večeras osoba koju također pozdravljamo, gospodin Ilija Nakić, umirovljeni general, izaslanik u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Srdačno pozdravljamo i sve vjerske predstavnike, te sve vas, drage gošće, dragi gosti, koji nas vjerno pratite već gotovo 2 desetljeća, punih 20 godina, kao da je bilo jučer. U radosti božićnog vremena nastavljamo naš program uz one najmlađe, koji nam uvijek donose jednu posebnu toplinu i iskrenu radost. Predstavit će nam se dječji zbor Radost pod vodstvom profesorice Lucije Čepine i Andrijane Bugarin. Slušat ćemo izvedbe Pahuljice i Djeca su ukras svijeta. Ajde da zajedno učinimo. Čas, kad nama dođe njena
Ja mislim da je ovo naše najveće bogatstvo, a vjerujem duboko da ćete se složiti sa mnom, draga publiko. Je li može još jedan ogroman aplauz za ove anđele? Krasni. Nakon nastupa dječjeg zbora večerašnjeg programa, dame i gospodo, nastavljamo uz drage goste iz Novog Travnika. Predstavit će nam se zbor i orkestar Orfovog instrumentarija Osnovne glazbene škole Jakova Botovca. Zbor vodi profesorica Ana Gabrić, instrumentalni aranžman potpisuje Josip Dujmušić uz glasovirsku suradnju profesora Darka Dujmušića. Slušat ćemo izvedbu Ala Nanita Nana, a u nastavku večerašnjeg programa s osobitim zadovoljstvom predstavljamo još jedne drage goste iz Novog Travnika. Kvartet harmonika orkestar Srednje glazbene škole Jakova Botovca pod ravnanjem dirigenta profesora Marka Plavčića, koji je nekada kao učenik ove škole i sam nastupao na našim koncertima. Prvi će nam se predstaviti kvartet harmonika Luka Dostanić, 2. razred, zatim Rusmir Kopčić, 4. razred, Petar Barišić-Tadić, 4. razred i profesor Marko Plavčić. Slušat ćemo skladbe Georgij Sviridov, Vojnički marš, izvedbe orkestra Georgij Sviridov romansa i Stevan Hristić Grlica. Uživajmo zajedno. Spokojno sada spavaj, na
Nešto zaista fenomenalno večeras. Poštovani prijatelji, cijenjeni gosti, draga publiko. Pred nama je posebna, duboko emotivna priča. Priča o mjestu koje nije samo zgrada, nije samo ni institucija, nego dom kulture, zajedništva, upornosti i ljubavi. Hrvatski kulturni centar Nova Bila, Travnik, ove godine obilježava veliki jubilej. 30 godina postojanja. 30 godina rada, stvaranja, borbe i ponosa jedne zajednice koja je znala sačuvati svoju kulturu, identitet i u čast toj obljetnici, dame i gospodo, nastala je memoarska monografija Korijeni. Srce jedne zajednice u Koricama. Autorsko djelo gospodina Dragana Đide, ali i rezultat predanog rada cijelog uredničkog tima koji je bdio nad svakom riječju, svakom fotografijom i svakom izrečenom mišlju. U njezinoj su izradi sudjelovali autor i urednik gospodin Dragan Đido, asistent urednika, Marko Zorko, suradnici Ilijana Budimir Trupina, Marina Pendeš, Nikša Čović, lektura i korektura Nela Đido, dizajn, naslovnice i grafička obrada gospodin Stanislav Nikolić. Monografija je objavljena povodom 30 godina djelovanja javne ustanove Hrvatski kulturni centar Nova Bila kao trajni spomen na ljude, događaje, stvaralaštvo i vrijednosti koje su izgradile i očuvale kulturni identitet hrvatskog naroda u Lašćanskoj dolini. U sljedećim minutama pozivamo vas da zakoračite u priču koja je rasla iz zemlje, iz truda i iz ljubavi. U priču koja nosi ime Korijeni, neka vas ova video prezentacija povede kroz godine ispunjene emocijom, zajedništvom i nadom. Neka vas podsjeti da je Hrvatski kulturni centar Nova Bila više od ustanove. To je srce jedne zajednice. Predlažem da zajedno uživamo u nastavku video prezentacije. Dragi publiko, večeras u ozračju Božića, vremena darivanja, svjetla i zajedništva, pred vama se nalazi jedno posebno djelo, memoarska monografija Korijeni, srce jedne zajednice u Koricama. Ona nije samo knjiga, ona je uspomena, svjedočanstvo i zahvala. Knjiga o ljudima koji su vjerovali da iz najtežih vremena može izrasti nešto lijepo, snažno i trajno. Ova monografija, koncipirana kao memoarsko-dokumentarni opus, spaja priču i povijest, emociju i arhivu, osjećaj i činjenicu. Na više od 30 godina djelovanja Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila od 1995. do 2025. ona gleda s poštovanjem, zahvalnošću i ponosom. Naslov Korijeni nosi duboku simboliku. On govori o početku, identitetu i izvoru našeg postojanja. Podnaslov Srce jedne zajednice u Koricama podsjeća nas da HKC nije samo zgrada, nego živi organizam, mjesto gdje kuca srce zajedništva, kulture i ljudske topline.
Naslovnica monografije, dijelo dizajnera Stanislava Nikolića, odiše tihom elegancijom koja odmah zaustavlja pogled. Na izgled jednostavna, ali promišljeno izgrađena, ona nosi priču o korijenima, sjećanjima i identitetu zajednice. Svaki element, od smirene palete tonova do pažljivo oblikovanih linija, govori nenametljivo, ali snažno. Upravo ta jednostavnost, bez suvišnih ukrasa, daje naslovnici toplinu, dubinu i ozbiljnost koja odgovara memoarskom duhu knjige. U toj tihoj vizualnoj skladnosti prepoznaje se i ono najvažnije, poštovanje prema prošlosti i ponos prema svemu što je iz nje izašlo. Sada poslušajmo recenziju koju potpisuje Amila Seferović, magistrica bosanskog jezika i književnosti. Amila Seferović već drugi mandat obnaša dužnost predsjednice Upravnog odbora javne ustanove Hrvatski kulturni centar Nova Bila, što je čini izvanrednom poznavateljicom djelovanja, značaja i uloge našega centra u zajednici. Upravo njezina stručnost, dugogodišnje iskustvo i duboko razumijevanje kulturnog identiteta ove ustanove bili su presudni da, nakon pažljivog čitanja monografije, u svojoj recenziji ponudi jasan, stručan i konačan kritički osvrt na djelo koje večeras predstavljamo. Monografija o Hrvatskom kulturnom centru Nova Bila više je od dokumenta o nastanku i razvoju jedne institucije. Ona je svjedočanstvo o vremenu, ljudima i snazi kulture da preživi i u najtežim okolnostima. Nastala u ratnom periodu, u maloj sredini koja se borila za opstanak, ova knjiga pokazuje kako je kultura postala ne samo utočište, nego i način očuvanja identiteta i zajedništva. Autor nas vodi od prvih improviziranih prostorija, gdje su entuzijazam i ljubav prema umjetnosti bili jedini oslonac, do današnje impozantne zgrade centra. U tom putu ogleda se vizija, ali i neumoran rad pojedinaca i zajednice. Posebno je upečatljivo kako su obični ljudi, svojim skromnim doprinosima, vjerom i podrškom, uspjeli održati živom ideju da umjetnost mora imati svoje mjesto, bez obzira na okolnosti. Sam naslov i korijeni je upućuje na ono što simbolizira početak, snagu, opstojnost, zapravo sve što i stoji u osnovi ideje, trajanja i današnjeg oblika ovog centra. Monografija obiluje fotografijama, dokumentima i svjedočanstvima, pa čitatelju pruža živi i vjerodostojan uvid u prošlost. Istovremeno, kroz snažan emotivni ton i osobna sjećanja autora Dragana Đide, koji je od samih početaka pa sve do danas ostao konstanta i pokretačka snaga Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila, sve napisano ima i poseban, intimni pečat. Frekventne su riječi identitet sutra, zajedništvo, što uz stalno prisutnu misao o uvećavanju svih vrijednosti ukazuje na optimizam, prosperitet i opće dobro. Ono što se činilo kao nadgradnja, zapravo se pokazalo kao esencija samog života i opstanka, kako pojedinca tako i zajednice u vremenu, možda skromnih mogućnosti, u mnogome ograničenih, ali i željnih natapanja onim što zaokružuje život dostojan čovjeka. Riječ je o dijelu koje nadilazi faktografsko bilježenje događaja. Ono je i haronika jednog vremena i oda ljudskom entuzijazmu, dokaz da kultura nije luksus, već nužnost, posebno onda kada je sve drugo dovedeno u pitanje. Monografija o centru može se čitati i kao inspirativna priča o snazi vizije i zajedništva, kao trajni podsjetnik da je umjetnost bila i ostala najjače oružje protiv zaborava i beznađa. Đido je entuzijazmom, kao u godinama začetka, i sada više od 30 godina poslije, shvatio da urađeno nije dovoljno ako o tom vremenu i dosadašnjem radu ne ostane i pisani trag. Samo rijetko predani, istrajni i vizionari osposobljeni su takvim senzibilitetom da prepoznaju trenutak. U tom dekodiranju pravog trenutka pokazalo se, Đido je neprevaziđen.
U uvodu nas autor vodi kroz osobni ton i iskrenost, kroz predgovor, riječ autora i kako čitati ovu knjigu, jer ovo nije hladna kronika, nego živa priča o ljudima koji su sanjali i ostvarili san. Monografija je brižno oblikovana u 5 poglavlja, koje čitatelja vode od ideje i nastanka HKC-a, preko prvih ključeva i gradnje, sve do umjetničkih stubova, manifestacija i mostova budućnosti. Svako poglavlje završava rezimeom, tihom točkom na kraju simfonije, koja je trajala 3 desetljeća. U prvom poglavlju Korijeni ideje rađa se misao o kulturnom domu iz ratnih rana. U drugom, Ključ početka, svjedočimo prvim danima, radu, entuzijazmu i ljudima koji su ruševine pretvarali u prostor svjetla i glazbe. Treće poglavlje, Umjetnički stubovi, govori o limenoj glazbi, kazalištu, plesu, tamburašima i djeci, o svima koji su HKC-u dali dušu. Četvrto, manifestacije i događanja, podsjeća nas na koncerte, festivale i večeri kad su se suze i osmjesi miješali u istom aplauzu. A peto poglavlje, Mostovi i održivost, otvara pogled prema budućnosti i novim generacijama koje nastavljaju san. U vrijeme kada je svijet oko nas bio zasut prašinom rata, kada je pjesma šaptala tiša od topova, u dolini Lašve rodila se ideja da se kultura ne predaje, da identitet nije luksuz, nego osnovna potreba, da domovina nije samo prostor, već srce koje kuca. Ta ideja postala je putokaz, svjetionik i snaga zajednice koja nije pristala da se zaborav useli među nas. Ova memoarska monografija nije tek zbirka datuma i imena. Korijeni je svjedočanstvo. Svjedočanstvo o jednoj zgradi koja je postala simbol, o jednoj glazbi koja je prkosila tišini, o jednoj zajednici koja nije pristala na zaborav. Između korica sabrano je 30 godina borbe, stvaranja, snova i sutrašnjih nada Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila. Priča o svakom trenutku kada je kultura birala trajanje umjesto nestajanja. Ovdje ne govori samo autor, govori duh vremena, govore zidovi koji su pamtili prve note, prve korake na sceni, prve reflektore festivalskih večeri i tihe molitve u dvorani. Ovo je priča o svakom djetetu koje je stalo pred mikrofon, o svakom učitelju, roditelju, volonteru, o svakom žulju na rukama, svakom listu nota, svakom pljesku koji je nosio nadu, o svakome tko je pronašao put do sebe kroz ono što je HKC pružao i o onima kojima je Hrvatski kulturni centar odredio put za cijeli život. Bilo da su glazbenici, glumci, profesori, vojni glazbenici, civili ili umjetnici. Svaki od njih ostavio i trag u duhu ovog centra i u srcima svih koji su ga doživjeli. Korijeni je više od monografije. To je most između generacija, podsjetnik da kultura nije samo projekt, ona je poslanje. Ova knjiga vraća vjeru u smisao, u zajedništvo, u ono što nas čini ljudima, u svijet koji se, uprkos svemu, gradi iznutra i polako oblikuje kroz snove i rad. Ako želite znati kako nastaje dom kulture usred ruševina, ako želite čuti kako se svira tišina rata i otpjeva budućnost, ako želite osjetiti miris stvaranja koji traje desetljećima, otvorite ovu knjigu. Ovo je knjiga za one koji pamte i za one koji tek dolaze.
jer bez korijena nema krošnje. Dragi prijatelji, dok uzimate ovu knjigu u ruke, znajte, u njezinim koricama kuca naše zajedničko srce. To je srce Nove Bile, Travnika, srce kulture, srce zajedništva. Zato se večeras u ovom svečanom ozračju Božića monografija daruje, jer Božić je vrijeme darivanja, a najveći dar koji možemo dati jedni drugima jest uspomena, zahvalnost i zajedničko sjećanje. Ova knjiga, ova priča, ovaj dar, to su naši korijeni koji i dalje rastu. Dragi prijatelji i poštovana publiko, na kraju ove video prezentacije menadžment Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila želi izreći iskrenu i duboku zahvalnost svima koji su svojim radom, znanjem, emocijom i predanošću utkali dio sebe u ovu monografiju. Posebno zahvalnost upućujemo i onima bez čije potpore ovaj projekt ne bi ugledao svjetlo dana, općini Travnik, načelniku gospodinu Kenanu Davutoviću, Ministarstvu obrazovanja, znanosti, mladih, kulture i športa, Županije Središnja Bosna, ministru gospodinu Bojanu Domiću. Što reći nego jedno zaista veliko hvala što su prepoznali vrijednost ovog dijela i omogućili da se ovo ostvari. Zahvaljujemo i svim ljudima koji su tijekom koncerta, tijekom 30 godina i svega onoga što je iza nas stvarali, održavali i nosili Hrvatski kulturni centar Nova Bila. Svojim radom, članstvom, doprinosom i prisutnošću. Hvala i svima onima koji su s nama zajedno odrastali, mijenjali se, učili i gradili ovaj dom kulture. Hvala i vama, našoj vjernoj publici, što ste nas pratili, podržavali i pomagali nam da se zajedno obrazujemo i odgajamo kao publika, kao izvođači i kao zajednica. Zahvaljujući vašoj svesrdnoj podršci, večeras ovu monografiju s radošću možemo darivati upravo vama u ozračju Božića. A Božić je više nego i jedno drugo vrijeme. Trenutak svjetla, dobrote i darivanja. Dame i gospodo, korijeni su naš dar vama, a vaša prisutnost večeras je najveći dar nama. Pozivamo vas da na kraju ovog koncerta slobodno priđete pozornici i preuzmete svoj dar po jedan primjerak monografije za svaku obitelj nazočnu večeras. Menadžment Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila pobrinuo se da ova monografija bude dostupna svima i putem službenog web portala hkcnova.ba u obliku elektronske monografije i audio knjige. Eto, još jedan hvala vam od srca. Uživajte u nastavku ove blagdanske večeri. Jedan pljesak, ja vas molim. Prema scenariju nastavku programa ovog svečanog božićnog koncerta sa osobitim zadovoljstvom najavljujemo vokalni sastav Lašvanske dive. Ovaj cijenjeni ansambl predstavit će se s 3 prigodne skladbe, donoseći toplinu, mir i duhovnost božićnog vremena kroz bogatstvo višeglasja. Izvest će skladbu Dona nogi s pačem uz glasovirsku pratnju Luke Popovića, zatim
Sveta noć u kojoj će se kao solistica predstaviti Lucija Ivić, također uz glasovitsku pratnju Luke Popovića, te skladbu Idu dani za koju je aranžmana napisao profesor Ado Klobodanović, a uz glasovitsku pratnju profesorice Gabriele Blaž. Vokalnim sastavom lašvanske dive ravna dirigentica profesorica Nanarela Bajo. Uživajmo. Pred malim nebeskim kraljem
dok pjesme rajske se ore. Noćas je Božja skrivena sitno po sjajnom nebeskom svodu, prosula pregrš dragulja. Noćas je sve tako tajanstveno, tiho i meko, ko priča malom slavuja. Noćas je sve tako tajanstveno, tiho i meko, ko priča malom slavuja. Jedna prava čarolija, moramo priznati. Dame i gospodo, u nastavku večerašnjeg programa slijedi drugi glazbeni blok limene glazbe Alašva Nova Bila. Orkestar će nam se predstaviti sa 3 raznolike i prepoznatljive skladbe. Jingle Bell Rock, zatim Cimet i čaj, Mije Dimšić uz solističku izvedbu
Mate Popović u aranžmanu Josipa Popovića, te završno kolo iz opere Ero s onoga svijeta Jakova Gotovca. Jedan pljesak, molim vas. Dođi mi još danas ovdje sve spremno za nas
i mi smo iza pozornice hvatali ritam, dame i gospodo, bilo je veselo, vjerujem da ćemo i dalje ritam hvatati u nastavku ove večeri. Sada nam slijedi jedan poseban trenutak večerašnjeg programa. Vokalni sastav Lašvanske dive donosi nam vedriju, razigranu i suvremeniju glazbenu priču kojom će na trenutak promijeniti uveđaj večeri i unijeti dašak opuštenosti i osmijeha. Izvest će skladbu Ko se to meni zaljubio grupe Frajle u aranžmanu profesora Ade Klobodanovića uz glazbu pripremljeno posebno za ovu izvedbu. Dajmo jedan veliki pljesak. Novi styling je tu, pred vama su Lašvanske dive. Ko to ne zna da mi kaže, ko to meni slepo veruje, ko se to meni zaljubio. Ko to uvek pita, ne znam ja ko u ponoć nikad ne spava, ko je to sa mnom poludeo. Ja najbolje znam kad se tvoje srce rano sa mnom zaigralo. Ja najbolje znam kad ti priđem ja, bome bit će sve po mome. Ko to ne zna da mi kaže, neko to meni sve poveruje. Ko se to meni zaljubio, ko je pamet svoju izgubio, ko to sanja da me ljubio, ko je to za mnom poludeo. Ja najbolje znam kad se tvoje srce rano sa mnom zaigralo. Ja najbolje znam kad ti priđem ja, bome bit će sve po mome. Ja najbolje znam kad se tvoje srce rano sa mnom zaigralo. Ja najbolje znam kad ti priđem ja, bome bit će sve po mome. Ja najbolje znam kad se tvoje srce rano sa mnom zaigralo. Ja najbolje znam kad ti priđem ja, bome bit će sve po mome. Dame i gospodo, kad je u pitanju Hrvatski kulturni centar na svim svečanostima koje organiziraju ljudi iz ove javne ustanove, možemo nekad očekivati neka mala iznenađenja. Tako sam dobio informaciju da će jedno iznenađenje biti upriličeno i večeras, zato molimo da se na pozornicu vrati naša Ilijana Budimir Trupina. Ne znamo o čemu se radi, ali upravo ćemo biti svjedoci jednog iznenađenja koje je Ilijana spremila za nekoga. Ilijana, izvoli. Gagi, hvala lijepo. Nije Ilijana spremila, nego svi mi ovdje zajedno koji smo večeras nastupili, odnosno sekcije javne ustanove Hrvatski kulturni centar Nova Bila. Cijeli dan razmišljam o tome što reći, ali prilika zaista zaslužuje nekoliko riječi i bilo bi ružno jer radi se o osobi koja toliko puno daje svima nama,
a vrlo često dobije ništa, ali evo, dobije i trud svih nas koji smo oko te osobe kada se organiziraju ovakve i slične stvari. Radi se o čovjeku koji je i više nego skroman, o čovjeku koji nekako iz sjene radi puno toga i radi jako velike stvari i vjerujem da je velika većina vas ovdje itekako toga svjesna. Ja znam da bi on mene sada najradije udavio, ali žalim slučaj, jednostavno smo morali. I kako se kaže, skroman čovjek ne govori koliko vrijedi, nego djela to šapuću umjesto njega. A on je upravo takav, jer skromnost ne traži pažnju, ali je uvijek, baš uvijek zasluži. Dragi ljudi, radi se o našem ravnatelju, gospodinu Draganu Đidi, kojemu može pustiti. Kojemu udruge koje djeluju u sklopu javne ustanove Hrvatski kulturni centar večeras od srca i najiskrenije žele dati jednu zahvalnicu, a ja moram pročitati tekst jer je zaista nekako od srca napisan, govori o njemu, ali dalo bi se tu još puno napisati, međutim nemamo ni mjesta ni vremena. Poštovani ravnatelj, u prigodi 30 godina postojanja javne ustanove Hrvatski kulturni centar Nova Bila upućujemo ti iskrenu i duboku zahvalnost za sve ono što si svojim radom, vizijom i predanošću utkao u ovaj dom kulture. Zahvaljujući tvojoj ideji, hrabrosti i ustrajnosti, HKC Nova Bila postao je više od zgrade, postao je mjesto susreta, stvaranja, rasta i čuvanja identiteta. Mjesto pod čijim krovom glazba, pjesma, kazalište i zajedništvo imaju svoj dom. Hvala ti što si nam dao krov nad glavom, prostor u kojem se rađaju nove ideje, njeguju talenti i prenose vrijednosti na mlađe naraštaje. Hvala ti što vjeruješ u udruge, ljude i kulturu, te što svojim djelovanjem svakodnevno dokazuješ koliko kultura znači jednoj zajednici. I moram spomenuti ono što sam htjela reći, a to je naš župnik prije nekoliko dana u propovjedi na Zornici rekao kako smo u vremenu kada je kod velike većine, nažalost, jako teško nahraniti ego, jer se ljudi hrane time da ih se stalno hvali, da ih se stalno negdje objavljuje, a upravo je skromnost ona najvažnija veličina koju mi možemo imati. Ovu zahvalnicu s ponosom i poštovanjem ti upućuju djelatnici javne ustanove Hrvatski kulturni centar, limena glazba Lašva Nova Bila, vokalni sastav Lašvanske dive, udruga Nova Bila čuvarica tradicije, dječji zbor Radost HKC Nova Bila. S iskrenom zahvalnošću i željom da HKC Nova Bila još dugo bude mjesto susreta, stvaranja i ponosa svih nas. A sada ću pozvati gospodina Marinka Matoševića, predsjednika limene glazbe, ali i čovjeka koji je od svih nas između ostalih i najviše vremena proveo s Draganom, da Draganu uruči ovu zahvalnicu. Dragane, molim te da dođeš ovamo. Vama se, evo, na neki način želim ispričati jer malo duže sve ovo traje, ali i sat i po nam je malo da vam pokažemo sve ono što smo u ovih 30 godina, pa i u posljednjoj godini spremili. Samo par riječi. Ja sam na bolovanju, da sam znao da će ovo biti, ne bi došlo. Ali Ana, moja zamjenica koja me mijenja sve ovo smislila uz pomoć svih ovih ljudi ovdje i svih večeras koji su nastupili. Zato hvala svima, a hvala i vama. Uživajte. Neka je ova veličina i gromada od čovjeka nama živa i zdrava zajedno sa nama kao i svi mi sami. Hvala još jednom velikom čovjeku, gospodinu Dragani Židi.
Dame i gospodo, za sam završetak večerašnjeg programa ponovo ćemo uživati u zvucima limene glazbe. Lašva Nova Bila izvest će skladbu Sretan ti Božić, narode moj, autora Jure Banova i Veljka Škurle, uz solističku izvedbu Mateje Popović u aranžmanu Josipa Popovića. Ovom pjesmom, ispunjenom toplinom i božićnom porukom mira, zaokružujemo program 19. božićnog koncerta Božić u Travniku. Neka nas njezini stihovi i glazba isprate u radost blagdana i ponesu poruku Božića u naše domove. Nebom zasja, zvijezda sjajna, putem mira vodi nas, jer se noćas Isus rodi u sretan, blažen čas. U tišini hladne noći zvono majke zove nas, da svijet cijeli moli u taj sveti čas Sina Božjeg za svoj spas. Pružimo ruke svi, Božiću radosti, nek snagom srca naš odjekne glas. Rođenje Isusa navješta mir nam svoj, sretan ti Božić, narode moj. U tišini hladne noći zvono majke zove nas, da svijet cijeli moli u taj sveti čas Sina Božjeg za svoj spas. Pružimo ruke svi, Božiću radosti, nek snagom srca naš odjekne glas. Rođenje Isusa navješta mir nam svoj, sretan ti Božić, narode moj. Pružimo ruke svi, Božiću radosti, nek snagom srca naš odjekne glas. Rođenje Isusa navješta mir nam svoj, sretan ti Božić, narode moj. Sretan ti Božić, Bravo, Matea!
Poštovane dame i gospodo, od srca vam se zahvaljujemo što ste večeras bili dio 19. božićnog koncerta Božić u Travniku i evo što ste zajedno sa nama podijelili ovu posebnu blagdansku večer. Posebno zahvalnost upućujemo ravnatelju Centra za kulturu općine Travnik, gospodinu Tajku Ganiću, koji nam već drugi niz godina nesebično ustupa prostor i na raspolaganje stavlja sve resurse centra, omogućujući da se ovakvi kulturni susreti uspješno i kontinuirano ostvaruju. Podsjećamo vas još jednom da nakon završne odjave koncerta budete slobodni doći i preuzeti monografije koje smo pripremili za vas, jedinstveni i vrijedan dar, memoarsku monografiju Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila, brižljivo tkanu i kroz ovih 30 godina djelovanja darivanu vama, a tiskanu upravo povodom ovog velikog jubileja. Ujedno vas srdačno pozivamo da ostanete na domjenku koji je tu na ulazu, uz top čaj i kuhano vino koje smo s radošću pripremili za vas, te da u ugodnom druženju razgledate prodajnu galeriju koju je pripremila Elena Stojak zajedno sa polaznicima likovne radionice Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila. Svojom podrškom kao i prošle godine, a ja vjerujem da ćete to učiniti ove godine, potaknite njihovu kreativnost, trud i umjetnički rad. Svima koji slave, na kraju što reći, želimo čestitati i blagoslovljen Božić, a svima vama sretnu, zdravu i uspješnu Novu godinu. Hvala vam najljepša, sretno blagdani i mirno.